predsjedniče. Već duže vreme sam zarobljen u ovom neobičnom lavirintu. Svaki put kad krenem napred, pojavljuje se sve više i više puta. Možda čak i u beskonačnost. Čak i kad se spuštam mrežom, nalazim samo još više lavirinta. Ako se ne izvučem odavde, želim da moja porodica zna da je volim. Kad će više ovaj pauk da me ugrize da postanem Spider-Man?